dana Božića Katolička crkva slavi prvomučenika Svetog Stjepana. Originalne plutajuće jaslice i ove godine krase Bakarski jaz. Podnevni doček Nove u Fužinama održat će se na nekoliko lokacija uz živu glazbu i veliki vatromet. Sutra će prevladavati oblačno vrijeme sa sunčanim razdobljima, uglavnom prije podne kiša, ponegdje će puhati bura. Blagdan je Svetog Stjepana, prvog kršćanskog mučenika, simbola borbe za pravdu i praštanje. Blagdan Svetog Stjepana ili Štefanje ujedno je dan kada počinje blagoslov obitelji po kućama, a provodi se u krugu prijatelja i obitelji. On je prvi zapravo podnio i mučeništvo radije nego da zanječe Isusa Krista. Da. U tom smislu on je prvo mučenik. Sveti Stjepan, prvomučenik, jedan je od sedmorice đakona koje je crkva postavila da se brinu za život zajednice. Ove se godine Sveti Stjepan poklapa zajedno s blagdanom Svete obitelji. Blagdanu Svete obitelji posvećena je prva nedjelja po Božiću. Marija je začela po Duhu Svetome. Dakle, Josip nije naravni otac Isusov. Njegov je naravno otac, Bog otac na nebu, a Josip je zapravo onaj koji je prihvatio brigu i za Mariju, majku koja je začela sa pod Duhom Svetom i za dijete Isusa. Dakle, iz jedne poslušnosti on je potpuno se stavio u službu. Blagdanom Svete obitelji slavi se važnost koju obitelj ima u svakom ljudskom životu. Sveta obitelj je zapravo uzor svim obiteljima, zapravo ona je uzor svim zajednicama ljudi, većim ili manjima, uzor u smislu prihvaćanja jednih drugih, služenja jedni drugima, s druge strane uzor brige za ljude druge. U obitelji se rađamo, rastemo, učimo, usvajamo obrasce ponašanja i sustave vrijednosti koji će nas voditi kroz cijeli život. Obitelj je i temeljna jedinica društva. Ako vas u ovo blagdansko vrijeme put nanese u Bakar, prošetate li rivom, stići ćete i do jedne posebnosti grada, a to je slatkovodno jezerce Jaz. Na njemu vas kao posebna atrakcija čekaju plutajuće božićne jaslice. To je najljepša stvar koju sam vidio u PGŽ, Primorsko-goranskoj županiji. Sam ambijent kako su napravljene, prelijepe su, prekrasne. Evo. I to stvarno treba ideju ima za to, ideju. Predivne su, predivne. Jako su lijepe. Pravi duh Božića, evo. Ideju za plutajuće jaslice dao je Franjo Vicić, koji ih je zajedno sa svojim prijateljima i izradio. Na tome je radilo nas jedno četvorica muški i ove cure ženske iz sklada koje pjevaju. One su bile glavne za to slagat. Za koreografiju napraviti tako. Ove su jaslice prvi put postavljene lani, a Franjo je ideju za njihovo stvaranje dobio inspiriran ljepotom Bakarskog jaza. No, tako mi je došla ideja da je taj jaz naš prekrasan, prazan, da napravimo baš jaslice u jazu, kako nema nigdje u okolici, jedne plutajuće, ne na moru, nego baš u ovom našem jazu. Jaslice su izrađene od stiropora i drva, obložene su mahovinom i poput bilo kojih drugih imaju biblijske i svjetovne figure. Znači, Marija, Josip, Isusić, pastiri, kravice, ovčice, male ove, tri kralja i tako i ovo kućica. Financijska sredstva za izradu jaslica osigurale su udruge Sklad i Gradska straža uz pomoć turističke zajednice grada Bakra. Još prošle godine Gradska straža je krenula s tom inicijativom koju smo vrlo rado podržali jer je uistinu nešto posebno i evo ovako dosta atraktivno pa nam mnogi posjetitelji dolaze upravo radi njih u Bakar.
Osim što izrađuje jaslice, Franjo Vicić uključen je i u niz volonterskih aktivnosti, a ove godine dobio nagradu volontera godine koju mu je dodijelila udruga Smart i Primorsko-goranska županija. To je jedno lijepo priznanje. Za dobro, puno toga smo mi delali ove, ne samo ovu, nego i prošlu godinu. Puno uređivali staza u Bakru, šetnica. U nacionalnom parku Risnjak smo volontirali nekoliko puta. Vozio sam humanitarnu pomoć na potresu pogođenom području Petrinja, Sisak i tamo. Bakar je ove godine zasijao uz bogatu blagdansku dekoraciju koja je u grad donijela pravo blagdansko raspoloženje. Time smo evo obukli naš park Banju, novo blagdansko ruho, čime smo najviše razveselili naše najmlađe. Tu je evo naravno Snješko, kapica djeda Božićnjaka, Jeleni Borić. Osmišljen je i fotokutak na Masarikovoj obali. Da ne bi sve ostalo samo na dekoraciji, pobrinule su se i udruge s područja grada Bakra, koje tijekom blagdana za sve mještane i goste pripremaju brojna događanja. Nakon prošlogodišnjeg online ispraćaja stare godine, Fužine su spremne za spektakularan ispraćaj 2021. godine. Tradicionalnoj, sada već 21. po redu manifestaciji, ove su se godine u organizaciju uključili brojni ugostitelji, čime se nastoji izbjeći grupiranje posjetitelja. Središnji događaj odvijaće se na igralištu gdje će nastupiti tamburaški sastav Merak. Osim tog centralnog događanja, biti će i uz hotel Bitoraj, tamo i uz naš turistički ured, isto ugostiteljska ponuda sa DJ-em. A i u samo jezero Bajer, Beach Barovi će otvoriti svoja vrata i sa lijeve i sa desne strane jezera. Bit će ulični zabavljači, tako da je cijeli taj doček zamišljen kao jedna ne okupljena na jednom mjestu, nego jedna doživlja cjelokupnog ispraćaja kroz šetnju po svim tim punktovima. 30. prosinca posjetitelji će moći uživati u šetnji pod bakljama uz jezero, a na samu staru godinu organizirana je turistička planinarska tura po fužinarskom kraju uz zanimljive priče. Počet će u 8 ujutro, znači bit će samo za one rano ranioce, ali svi zapravo koji se priključuju u tom dočeku u Fužinama, zapravo to i jesu. Krećemo se uz jezero, potom se penjemo na Preradovićev vrh, koji je još po mom mišljenju još uvijek nekako skriven ostao iz tih svih fužinarskih interesantnih stvari. Krećemo se po grebenu sve do Špilje Vrelo, pa postoji mogućnost i posjeta Špilji Vrelo, oni koji to još nisu učinili. Potom idemo na naše drugo jezero, jezero Lepenice, i onda se priključujemo jednom od tih mini dočeka evo, uz jezero. Točno u podne na brani jezera Bajer bit će vatromet i velika bakljada, a ispraćaju stare godine priključit će se i opatijski kukali koji će zaplivati u jezeru. Za one naše najmlađe, kada padne prvi mrak u 17 sati, sa lijeve strane jezera Bajer okupit će se dječica i njima ćemo prirediti jedan dječji vatromet. Staru godinu u Fužinama znalo je ispratiti čak 15.000 ljudi iz raznih krajeva Hrvatske. I ove godine booking je izvrstan, na 3.300 kreveta u Gorskom kotaru je popunjeno, što znači da je u ovom trenutku teško naći slobodan smještaj. Općina Čavle tradicionalno uoči blagdana svojim umirovljenicima dijeli poklon pakete. Podjela je organizirana u domu Čavle, a pravo na poklon bon imala je jedna osoba u kućanstvu starija od 70 godina. Ove godine tako podijelit će se oko 820 paketa, ukupne vrijednosti negdje oko 90.000 kuna, znači svaki paket je vrijednost nešto preko 100 kuna. Damo koliko god možemo, kažem, dva puta godišnje dijelimo te pakete i to je jedan vid pažnje za naše najstarije mještane. Umirovljenicima svaka pomoć dobro dođe, pa su i sa ovim poklon paketom i više nego zadovoljni. Ovo je fenomenalno, odlično. To je stvarno jedan dar velik za penzionere. No. Puno teži se nego lani. I čak god je, dobro je. Ne, svaka čast. Želimo dobri blagdani, mira, zdravlja. Super. Nemam protiv ništa reći, ništa. Dok daju, dobro je.
Imamo malo soli, a ovo dobro dođe. A zadovoljni smo, da vam da smo zadovoljni. Male su mirovine, nama dobro dođe, što god dobijemo. Na području općine Čavle svake godine sve više umirovljenika. Udruga umirovljenika Čavle u Bajićevom selu u bivšem boćarskom klubu uskoro dobiva novi obnovljeni prostor. Da, mi smo ga dogradili, dobili građevinsku dozvolu i to sve. I evo sad će njim uskoro biti na raspolaganju preko 60 kvadrata kvalitetnog prostora sa okolišem. On je kompletno energetski obnovljen, sve novo, fasada, stolarija, novi krov, kompletno novi namještaj, podovi, sanitarije, zaista jedan prostor za pohvaliti se. Projekt obnove zgrade je 100% financiran europskim sredstvima. Vrijednost je oko 1,5 milijuna. Zapošljavamo voditelja kluba, nabavljamo vozilo koje će moći voziti slabije pokretne osobe do samoga kluba. Klub će umirovljenicima pružati brojne sadržaje. Klub će biti ispunjen radionicama, ono od jutra do sutra, od vježbi, izleta, tečaja kulinarstva, zdrave prehrane, pravni savjeti. Zaista jako interesantno i provodit će se kroz cijelu iduću i još 2023. godinu. Novi prostor Udruge umirovljenika Čavle bit će otvoren početkom sljedeće godine. Unatoč otežanim uvjetima poslovanja te ograničenjima uvjetovanim protuepidemijskim mjerama, s proteklom 2021. godinom iznimno su zadovoljni u općini Viškovo. Zacrtani projekti su dovršeni ili barem započeti. Završili smo rekonstrukciju ceste Mladenići Ronjgi preko 20 milijuna kuna. Isto tako je dječji vrtić Marčelji je u funkciji. Investicija vrijedna nešto više od 6,5 milijuna kuna. Uredili smo javnu površinu u Marinićima. Završili smo veliku opet investiciju ulaganja u vodoopskrbu, tako da smo skoro 7 milijuna kuna realizirali ulaganja u vodoopskrbni sustav. U ožujku počinju opsežni vodno-komunalni radovi u sklopu aglomeracije Rijeka. Projekt je vrijedan 1,7 milijardi kuna, od čega je 230 milijuna kuna namijenjeno za poboljšanje kvalitete života mještana Viškovo, odnosno za izgradnju fekalne kanalizacije i rekonstrukciju vodovodne mreže. Radovi će trajati 5 godina, a u veljači se kreće izgradnjom rotora u samom središtu Viškova. Sljedeći tjedan nas čeka potpisivanje ugovora s izvođačem radova i počinjemo negdje krajem prvog mjeseca izvoditi, dakle, ovdje radove. Dakle, ovo trokrako raskrižje ćemo, dakle, rekonstruirati u kružno raskrižje. Time ćemo, dakle, poboljšati protočnost, dakle, prometa. Evo, vidimo da je tu zaista to potrebno. Ali ne samo to, tu ćemo, dakle, unaprijediti element onaj koji nam je bitan kod svih raskrižja, to je pješački promet. Napravit će se znatno šire pješačke površine, a uredit će se i one zelene, čime će se promijeniti vizura središta Viškova. Ovo nam je peto raskrižje, evo slijedi Mladenka i ovaj, dakle, prostor između centra, između kružnog raskrižja ovdje u centru i onog do Mladenke zaista planiramo preoblikovati kao jedan novi centar Viškova. U godini koju su obilježili i lokalni izbori, načelnica Udović je zadovoljna suradnjom s općinskim vijećnicima. Proračun je jednoglasno usvojen, što je preduvjet za nastavak započetih i početak novih projekata u 2022. godini. Prvenstveno se tu misli na ulaganje u osnovnu školu Marinići. Projekt je spreman, sada se priprema sve za pokretanje postupka nabave. Naravno, pripremamo se i za novo programsko razdoblje što se tiče europskih sredstava i što se tiče korištenja sredstava u okviru Nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Prvenstveno tu računamo da ćemo ovu investiciju izgradnje nove osnovne škole Marinići moći realizirati upravo kandidiranjem tog projekta na bespovratna europska sredstva, jer investicija je vrijedna preko 100 milijuna kuna. Novu 2022. obilježit će i početak gradnje infrastrukture nove radne zone Marišćina. Investicije vrijedne oko 20 milijuna kuna. A tim će se projektom otvoriti nova perspektiva, kako za poduzetnike, tako i za samu općinu koju će to donijeti stabilne prihode. U Primorsko-goranskoj županiji zabilježena je 31 novo oboljela osoba od koronavirusa, 148 osoba je ozdravilo. Tako se broj aktivnih slučajeva u županiji nastavio smanjivati i iznosi 2523.
Ukupno su tijekom jučerašnjeg dana laboratorijski obrađena 453 uzorka briseva, što čini udio od 6,8% pozitivnih. Sedmodnevni prosjeci istoimenih udjela u proteklih nekoliko tjedana se u Primorsko-goranskoj županiji kreću između 10 i 11%, što govori o još uvijek visokoj transmisiji virusa u našoj populaciji. Prema podacima Riječkog KBC-a, ukupan broj hospitaliziranih pacijenata koji se liječe od COVID-19 bolesti je danas jednak jučerašnjem i iznosi 90. U jedinici intenzivne skrbi na respiratoru je 17 pacijenata. Tijekom jučerašnjeg dana su preminule 3 osobe od COVID-19 bolesti s prebivalištem u Primorsko-goranskoj županiji i jedna osoba iz Istre.